Živo nastavljamo razgovor o ekonomiji. Moj gost je predsjednik Hrvatske udruge poslodavaca Mihael Furjan. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, Furjan. Hvala lijepo na pozivu. Osvrnut ćemo se na više tema, ali možemo evo i na ovo, već drugi put iz vlade dolazi poruka bankama da bi trebale dići kamate na depozite građana s obzirom na to da ostvaruju veliku dobit, a zbog, znamo, kamata koje su središnje banke digle. Pa dobro, banke u razdoblju dizanja kamata, dizanje kamata dolazi upravo zbog aktivnosti središnjih banaka, središnje evropske, ali također američke središnje banke. I to je nekako posljedica koja je jednostavno rezultat toga da novac je skuplji i da onaj ko ima novaca, banke imaju novac, imaju priliku više zaraditi. Mi zapravo ovdje vidimo da dolazi do sporije korekcije ovih pasivnih kamata, odnosno kamata na depozita, ali to će se vjerojatno u idućim mjesecima ili kvartalima će to tržište riješiti. U Hrvatskoj postoji velik broj banaka i građani trebaju ići tamo gdje su najpovoljnije kamate. Što se poduzeća tiče, kako vi stojite s kreditiranjem, tu su rasle isto kamate, ali pa, kao i na kredite građana troškovi, nisu u toj mjeri kao drugdje. Troškovi poduzeća rastu, kamate rastu. Činjenica je da mi zbog ulaska u euro imamo zapravo povoljnije kamatne stope nego što su one povijesno bile. Znači mi imamo bolje, niže kamatne stope nego što to imaju jedna Mađarska, Poljska ili Češka, čak i Italija. Ali nažalost imamo negativan trend i taj negativan trend će uzeti, imati svoje posljedice i vjerujte i same banke će imati problem sa puno većim rezervacijama jer dio poduzeća to neće moći izdržati tako visoke kamate i naći će se u problemima. Dobro, ali sad financiranje vam nije upitno? Pa, hrvatski financijski sustav je prilično likvidan još uvijek, ali zapravo mi ulazimo u razdoblje kada ako temeljna kamatna stopa iznosi 4-5%, onda za kompanije, za manje kompanije, ona će ići prema 10%. To je dugoročno neodrživo. Znači 10% kamate je vrlo teško servisirati dugo, osim ako niste vrlo, vrlo profitabilni. Dobro, a u kontekstu ovih podataka o rastu tako da BDP? Mi se nadamo da će inflacija malo jače početi padati zapravo i da će doći do ublažavanja ove monetarne politike, jer je zapravo sad doista situacija sve teža i teža. Naravno, taj efekt rasta kamata također na poduzećima se ne vidi odmah jer banke postoje ugovori, tako da zapravo mi ćemo taj efekt rasta kamata kao i građani rastom kamata na depozite vidjet ćemo tek u budućem razdobu. Dobro, i gledajući ukupno, kakve to sve ima efekte onda na rast BDP-a s obzirom na jučerašnje podatke? Mi zapravo vidimo, mi rastemo, to je u okviru očekivanog, međutim mi rastemo manje nego prethodne dvije godine i zapravo taj rast usporava. Mi ulazimo u razdoblje koje je pred recesijom ili to je nešto što analitičari na engleskom zovu soft landing, znači neko meko, nadamo se da će biti meko prizemljenje, ali zapravo to je nešto što nije dobro za gospodarstvo. Hrvatsko gospodarstvo je malo žilavije. Mi vidimo i ovaj rast društvenog proizvoda je posljedica veće potrošnje stanovništva, a to je posljedica zapravo veće aktivnosti poslodavaca. Mi smo zaposlili 3% više ljudi u srpnju, nešto je manje rast bio u drugom kvartalu i to je zapravo posljedica veće potrošnje. A također vidimo u srpnju da je i realno plaća rasla više, odnosno nominalno je rasla više nego inflacija. Znači imamo naprosto veći raspoloživi dohodak i to je dobro za rast društvenog proizvoda, ali to znači jedan rizik za poduzeća koje imaju veća izdvajanja za zaposlene, veće kamatne stope, veće ulazne inpute na materijalima i naravno da je to potencijalno ulazak u neku krizu. Nadamo se da će ga Hrvatska, a i cijela Europa izbjeći. Znači, da, dio zemalja je... Dakle, nije vam utješno ovo što poručuju iz vlade da je to treći rast po redu u eurozoni i za Irske? Pa to je sjajna vijest da smo mi zapravo dvije godine, tri godine među vodećim zemljama po rastu. To je rezultat i niske baze. Mi smo bili među zemljama koje su najviše pali u pandemiji, ali to pokazuje i mogućnosti koje hrvatski poduzetnici imaju
ako im se da malo poticaja u leđa, ako postanemo konkurentni, ako nam se smanji porezi. I to je ono što mi cijelo vrijeme govorimo, ali trend nije dobar. Trend nije dobar ni u Njemačkoj, ni u Italiji, koje su naša ključna tržišta. Može li se izbjeći dakle, taj domino efekt nekakav ako su ta glavna tržišta vanjsko-trgovački partneri Hrvatski u krizi? Pa postoji snažna korelacija. Znači, ako će Njemci i Italijani ući u probleme, vjerojatno da ćemo i mi ići u tom smjeru. Mi si ne trebamo zamišljati, mi smo premali da bi zapravo imali utjecaj na europsko gospodarstvo i kad ste vi mali imate i priliku da zapravo idete nekad i kontra smjera, ali trend nije dobar i ono što je bitno da tražimo načine kako biti konkurentni kao poduzetnici, a onda i da vlada, administracija omogući više zraka poduzetnicima i onda ćemo nastaviti sa zapošljavanjem i sa pozitivnim trendovima. Ali trenutno svi usporavaju i zapravo nadamo se da tu nećemo previše jako lupiti i zapravo da će ovo biti meko prizemljenje i nadamo se zapravo da glavna tržišta, ipak još uvijek Amerika ima vrlo dobro poslovanje, nadamo se da će Njemci krenuti u pozitivnom smjeru i onda očekujemo i nadamo se ipak jednoj boljoj godini, idućoj godini. Spomenuli ste vjetar u leđa. Pretpostavljam da ste mislili i na onaj dio mjera koji je vlada davala, odnosno daje poduzećima za energetiku. Ja sam prije svega mislio na porezno rasterećenje, jer mi vidimo kada se poduzetnike i građane porezno rastereti, vidimo značajan rast investicija, ulaganja na strani poduzeća, odnosno veću potrošnju kod strane građana. To je ono što mi mislimo da treba, a naravno da treba i energente. Mi ne znamo šta će biti. Poduzetnici trebaju neku izvjesnost. Vlada je imala, i hvala joj na tome, taj veliki zapravo plan poticaja, međutim za energiju, za struju, međutim mi trebamo reći da je ove godine zapravo cijena po kojoj je HEP prodavao većini poduzetnika je zapravo bila veća nego što je bila tržišna cijena. Tako da tu treba ipak razmišljati. Ono čega se mi bojimo su ekstremnog rasta cijena, jer mi naprosto ovisimo o energentima, one kompanije koje imaju veći udio troška energije, naravno da, a to onda može imati posljedicu i na rast cijena njihovih proizvoda i na našu konkurentnost kao država. Dobro, kada su vaše očekivanje onda sada 30. kad istječu te mjere? Znamo da to ide po potrošnji, tolika je subvencija onda malima i velikima, iako najviše novca koliko shvaćam potrošeno na velike i tu potporu što se tiče električne energije. Da, to nije točno. Znači, mi ako uspoređujemo Hrvatsku sa ostalim zemljama, znači u drugim zemljama imamo inverziju. Znači, građani plaćaju puno nižu cijenu struje nego plaćaju poduzetnici. U drugim zemljama naprosto postoje rabati na volumen i onaj ko kupuje više struje ima jeftiniju cijenu. Znači, u Hrvatskoj se prvenstveno subvencioniraju građani, to je socijalna mjera, također mali poduzetnici i onda zapravo tek dolaze na red srednji i veliki i to je ono što vam ja želim reći. U ovoj godini zapravo su tržišne cijene energije bile niže nego cijena po kojoj je HEP prodavao. Postoji taj limit i mi bi htjeli da i u budućnosti postoji taj limit da se zapravo spriječi situacija da cijena skoči 2 ili 3 puta. Cijene plina, odnosno struje, su značajno niže u ovoj godini nego u prethodnoj godini. Međutim, one su više nego recimo neki petogodišnji prosjek u razdoblju prije rata u Ukrajini. Znači, premijer sada dalje kaže da će oni to sve razmotriti, ali da neće ići tako daleko i tako široko te mjere. Vidite li vi tu naznaku da će biti ukinute neke od mjera za poduzetnike? Pa vjerojatno će se ići na očuvanje mjera prema građanima, ali ja kažem, nas se nije subvencioniralo zadnjih 8 mjeseci. Ono što mi želimo je predvidljivost, da nam se ne desi da cijena ode na, ne znam, 250-350 eura po megavatu. I to je ono što mi ne želimo, zapravo da imamo neke ekstremne situacije. Poduzetnici žele predvidljivost i žele
manje rizike. To je ono što želimo. Spomenuli ste bili inflaciju. Premijer je prozvao i one kojima je dakle dala vlada subvencije, ali ne samo njih, nego praktički cijelo gospodarstvo za pumpanje cijena, a time i održavanje visoke inflacije, pa je onda to i vezao uz to da možda neće ti dobiti onda potporu dalje. Govorio je i o turističkom sektoru, ne samo o trgovačkim lancima. Jer pa primjerice... da, gledajte, oni koji su dizali cijene neumjereno u turističkom sektoru će platiti cijenu. Znači, ako je netko dizao neumjereno cijenu, naprosto će izgubiti ili je već izgubio goste, izgubit će ih iduće godine. Tako da tržište će kazniti one koje neumjereno drže cijene. Postoji cijeli niz sektora, znači, koji posluju na globalnom tržištu. Pa evo, mi u farmaceutskoj industriji ne možemo dizati cijene receptnih lijekova. A imamo sav ovaj udar na cijene, na rast cijena inputa. Znači, imali smo situaciju da Telekom koji su dizali cijene značajno niže od rasta inflacije. Znači, ne možemo očekivati da poduzetnici ne korigiraju cijenu ako moraju platiti više svoje radnike, ako moraju platiti veću kamatu, ako naprosto je to tako, a tržište će odigrati svoje, dio poduzetnika će propasti zato što nemaju adekvatnu politiku cijena. I koji su instrumenti onda da se inflacija snizi, jer u Hrvatskoj ona sada u eurozoni iza Slovačke, odmah Slovačka 10.2, Hrvatska po tom harmoniziranom indeksu 8. Mi trebamo više tržišta, trebamo više vlastite proizvodnje. Mi, nažalost, ovisimo puno robe, ovisimo zapravo o uvozu i trebamo biti produktivniji, konkurentniji. I to je ono što smo, recimo, djelomično uspjeli i zato nam je produktivnost rada i zato imamo mogućnost dizati plaće nešto više nego što je bila inflacija, jer je produktivnost porasla. I to je ono što je cilj zapravo svih poduzetnika. A mi se bojimo kao poduzetnici tih ekstremnih situacija. Znači, mi nije problem ako će struja biti 5 ili 10% skuplja, ali mi se bojimo da ne bude 2 ili 3 puta skuplja, jer onda to nekim poduzetnicima znači ključ u bravo. A bojite li se ekstremnih mjera vlade u tom kontekstu, dakle, inflacije i toga da se ostvareni neki veliki profiti, čak je premijer rekao da su to profiteri, SDP recimo predlaže da se... Tko su profiteri? On je rekao oni koji pumpaju cijene i na taj način održavaju inflaciju visokom, puno višom nego u drugim zemljama gdje imate zemlje sad Europske unije ili eurozone, u Belgiji ispod 2%, 1,8 čini mi se da je inflacija kod nas... Da, ali u toj Belgiji zapravo imamo pad aktivnosti, odnosno ogromnu stagnaciju. Znači, mi imamo situaciju u Hrvatskoj da imamo porast zaposleni, imamo nedostatak i naprosto poslodavci se trude platiti više svoje zaposlene, da ih dobiju, da ih osiguraju. I to ima jednu spiralu koja ima posljedicu na rast troškova. Ali ja mislim da svi trebaju, prvo građani koji kupuju proizvode, trebaju voditi računa da kupuju tamo gdje je jeftinije i gdje je kvalitetnije. Tako rade poduzetnici. Mi kada tražimo dobavljača, uvijek tražimo najbolji odnos kvalitete i cijene i to je najbolji put. A poduzetnici, vi nigdje nemate samo jednu, osim možda za eventualno za struju i tako neke energente, uvijek imate mogućnost izbora i to je najbitnije, da tržište raste i očito je da Belgija ima razvijenije tržište. To je ono što... Mislim, može vlada smisliti nešto kao što je smislila onaj porez na ekstra profit. Zapravo SDP sad predlaže isto i za trgovačke lance. Kaže, treba udariti porezom na ekstra profit, odnosno proširiti taj zakon na još više sudionika. Pa, jeste to dali na Ustavni sud? Što vi očekujete? Pa mi očekujemo da će to pasti na Ustavnom sudu. Naprosto zato da se što još širi, što? Retroaktivan je zakon. On nije bio u skladu sa smjernicama Evropske, sa politikom Evropske unije koja je htjela zapravo dodatno opteretiti one kojima je to palo sa neba, kao što riječ kaže, gdje je naprosto energija skočila zbog rata 3-4 puta cijena i zapravo su imali ekstra profite. Ja ne vidim da su, ako uspoređujemo profitabilnost trgovine sa nekim drugim zemljama, ne vidim da je to nešto značajnije. A
kupci, građani trebaju kažnjavati one lance koji pretjerano dižu cijene. To je ono što naprosto uvijek postoji neki dućan koji želi prodati jeftinije i proizvođač koji želi zapravo plasirati svoj proizvod i doći do kupaca. Kad ste spomenuli već dućane, udruga poduzetnika, Glas poduzetnika je dala na ocjenu ustavnosti ovaj zakon o neradu nedjeljom i blagdanima. Vi niste išli za tim. Postoji nekoliko inicijativa, odnosno mi smatramo da nije dobro zabranjivati slobodu rada. Osim toga, to nije horizontalna mjera, znači ona je vrlo, vrlo upitna. Za poslodavce je rad nedjeljom kao i rad blagdanom ili noću skup. Znači ta teza da poslodavci baš žele raditi nedjeljom naprosto ne stoji. Nama je to skupo. Očito je to politička mjera koju je stranka na vlasti obećala biračima. Ide se u tom smjeru da se zadovolji dio ljudi. Moje mišljenje da nije dobro ovako restriktivno i ovo nije dobro rješenje. Vjerojatno će pasti na sudu. Zapravo najbolje bi bilo da građani prorijede, smanje kupovinu nedjeljom, pa bi onda se i tržište, jedan lanac bi mogao, ako ima dva trgovačka centra, jedan bi radio, drugi ne bi radio. Ali nije dobro ovo što se dešava sad na moru, zapravo da taj stranac koji dolazi u apartman, jer ga mi zovemo apartman, da on za Veliku Gospu nema gdje kupiti kruh i da oni ne znaju kad su naši praznici i zapravo to nije dobra situacija, ekstremna je situacija. S druge strane, vi morate raditi ili liječnik mora raditi u industriji, procesna industrija mora raditi. Znači, mislim da je problem negdje drugdje, a to je da se adekvatno plate zaposleni i da se vrši jedna dobra kontrola i da se ne diskriminiraju drugi sektori. Znači, sada u jednom sektoru koji je veliki poslodavac, naravno, trgovina, se smanjuje mogućnost rada nedjeljom. S druge strane, ne znam, taj kruh će opet pekari proizvoditi, peć, ali ga neće moći u svojoj pekari prodat, nego će davat benzinskoj. To je zapravo miješanje u jednu tržišnu utakmicu i to nije dobro. Neke zemlje imaju takvo rješenje. Pa to je argument Švicarska, vlada kaže da ali, ne radi se ali mi smo zemlja, slični, pa mi smo slični Italiji, Španjolskoj i ovim zemljama koji imaju ljetni masovni turizam i to je nešto što treba zapravo naći neko rješenje. A naravno da je nedjelja dan za odmor, ali naprosto je nemoguće svima dati odmor nedjeljom jer netko mora biti u bolnici, netko mora voziti autobus i to je, mislim da treba naći neko bolje rješenje. Hvala vam, gospodine Furijan. Hvala lijepo.